Poštovani slušatelji, sve vas lijepo pozdravljamo na početku još jedne emisije Magistra Vitae. Ovoga četvrtka govorit ćemo o Zrinsko-Frankopanskoj uroti. Kako je i zašto došlo do organiziranja ove urote, tko je u njoj sudjelovao, kako se odvijala, te kako je završila, otkriće nam naša današnja gošća, docentica, doktorica Dijana Pinjuh, profesorica povijesti iz Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru. Na samome početku emisije upoznat ćemo se sa Zrinskima i Frankopanima. Zbog višegodišnjih zasluga u obrani Hrvatskog kraljevstva od Osmanlija, pripadnike starih hrvatskih obitelji Zrinski i Frankopan s pravom su nazivali skrbnici i zaštitnici Hrvatske. Zbog neprestanih ratova s Osmanlijama, Zrinski su u 16. stoljeću izgubili svoje posjede uz rijeku Unu, ali su stekli nove na sjeveru Hrvatskog kraljevstva. Sredinom 17. stoljeća posjedi su im bili okupljeni u pet osnovnih skupina. Međimurje, Vinodol sa sjevernim hrvatskim primorjem, okolica Ozlja oko Zagreba, Medvedgrada i Brezovica, te kraj oko Vrbovca, a imali su i posjede u današnjoj Mađarskoj. Posjedi Frankopana bili su skupljeni oko rijeke Kupe u okolici Ogulina, Vrbovskog, Severina, Oštarija i Novigrada, te Bosiljeva i Črnomelja. Posljednji velikani iz roda Zrinskih bili su Nikola VII i Petar IV. Nikola je rođen 1620. u Čakovcu, a Petar 1621. u Vrbovcu. Nakon što im je oca Juraja zadesila zagonetna smrt 1626. godine, njihova majka Magdalena ubrzo se preudala, a skrbništvo nad njima su preuzeli ugledni ljudi, pa braći nije ništa nedostajalo. Obojica su pohađali visoke škole, a vrijeme provedeno u Italiji pokazalo je njihove različitosti. Nikolu je više zanimala umjetnost i znanost, a Petra topništvo i vojna tehnika. Imali su prigodu 1637. godine sudjelovati u ratu protiv Osmanlija iz nedaleke Kanjiže. I od tada rat im je postao glavno zanimanje. Braća su 1638. godine odlučila podijeliti svoja imanja na dva dijela. Nikola je za svoje sjedište izabrao grad Čakovec, a Petar grad Ozalj. Kako se Petar sprijateljio s knjezom Franom Krstom Frankopanom, oženio je 1641. godine njegovu sestru Katarinu Frankopan, te tako zbližio dva velika hrvatska roda. S njom je imao sina Ivana Antuna i tri kćeri Jelenu, Juditu Petronilu i Zoru Veroniku. Nikola Zrinski bio je jedan od rijetkih ljudi koji su se istakli kao ratnici, ali i vojni pisci. Pošto se njegova obitelj već četiri generacije borila s Osmanlijama, nije bilo teško pretpostaviti da ga čeka život na bojnim poljima i da mu je sudbina odredila da bude vojnik i ratnik. Završio je jezuitske škole u Gracu, Beču i Trnavi. Studirao je u Bolonji, gdje upoznaje umjetnost i književnost. Na saboru u Požunu biraju ga 1647. godine za bana. Ban Nikola Zrinski ozbiljno je shvaćao svoje banske dužnosti te je kažnjavao svaki osmanski upad na hrvatski teritorij, tako da su na kraju s njim morali sklopiti poseban mir. Sljedeći tadašnji stil života najvišeg plemstva Europe, i Zrinski i Frankopani smatrali su da korijeni njihova plemičkog položaja leže u antičkim vremenima Rimskog carstva. Šubić i Zrinski smatrali su da potječu od rimskog roda Sulpicija, a Frankopani od Anicija. Bio je to važan političko-propagandni argument kojim su izražavali svoju samosvijest i istovrijednost, čak i prema Habsburgovcima, koji su također smatrali da potječu od rimskih Anicija.
Veliki doprinos ostavili su i u hrvatskoj književnosti baroka. Fran Krsto Frankopan, koji je živio samo 28 godina, s 13 je sastavio latinsku pjesmu Elegija, pod utjecajem svoje žene Julije Denaro, koju je upoznao za boravka u Italiji, zavolio je latinsku književnost. Poznate su mu zbirke pjesama Gartlik za čas kratiti i Dijačke junačke. Poput svoga brata, i Katarina je pisala na čakavskom i kajkavskom dijalektu, a godine 1661. tiskan je njen molitvenik Putni tovaruš. Petar Zrinski preveo je s mađarskog na hrvatski jezik spjev Adrijanskoga mora sirena, kojega je na mađarskom napisao njegov brat Nikola. Nakon što smo se upoznali sa Zrinskima i Frankopanima, opisat ćemo stanje u tadašnjoj Hrvatskoj. Naime, radi se o vremenu 17. stoljeća, kada neki dijelovi Hrvatskog kraljevstva nisu bili slobodni, a slobodni teritorij ušao je u sastav Habsburškog carstva, a u nastavku o tome govori profesorica Dijana Pinjuh. Najveći sukobi Hrvatske i Osmanskog carstva vodili su se tijekom 16. i 17. stoljeća, zbog čega su ta dva stoljeća nazvana dva plačuća stoljeća Hrvatske. Hrvatska je izgubila velike dijelove svoga teritorija, tako da ju je nakon pada Bihaća 1592. godine preostalo samo 16.800 km četvornih slobodnog teritorija. Taj preostali prostor nazivan je ostaci ostataka. Tijekom 16. stoljeća na pograničnom području Habsburške monarhije počinje se oblikovati obrambeni pojas protiv Osmanlija poznat pod imenom Vojna krajina ili Vojna granica, čiji je najzapadniji dio činila Hrvatsko-slavonska vojna krajina koja se protezala od Drave do mora. Tijekom 17. stoljeća Hrvatska je politički i gospodarski bila u teškom položaju. U prvom redu zbog postojane osmanske opasnosti u obliku neprestanog, takozvanog malog rata, tako i zbog apsolutističke vladavine Habsburgovaca. Osim toga, tu je i vojna krajina preko koje su Hrvatskom banu i Saboru svoju vlast nametali njemački generali i ratno vijeće u gradu. U Hrvatskoj se osjećalo da Beč provodi politiku pritiska i sustavnog izigravanja, što je bila najosnovnija crta ondašnje hrvatske politike. Evo, govorit ćemo u nastavku o povodu organiziranja urote, no moralo je biti više razloga zbog koji su hrvatski i ugarski velikaši odlučili ustati protiv vlasti u Beču. Pojavom apsolutističke vladavine plemstvo je počelo opravdano strahovati za svoja staleška prava. Habsburgovci su već početkom 17. stoljeća, odnosno nakon Bjelogorske bitke 1620. godine, u svim zemljama zapadnog dijela monarhije uspostavili apsolutistički oblik vlasti. Posebno su u vrijeme Leopolda I. ojačale tendencije da se apsolutistički oblik vladavine uvede u zemlje krune Svetoga Stjepana, odnosno Hrvatsku i Ugarsku. Budući da je jedino hrvatsko i ugarsko plemstvo čuvalo svoje sabore i staleške povlastice, sukob s apsolutističkom politikom dvora izbio je najprije zbog vojne krajine. Još od kraja 16. stoljeća hrvatsko se plemstvo odupiralo nastojanjima dvora da se vojna krajina odvoji od Hrvatske. Hrvatski sabor stalno je zahtijevao da se na časnička mjesta u krajini postavljaju domaći ljudi, što je dvor ignorirao. Važnije vojne položaje u krajini držali su Nijemci. Ipak je najžešći sukob dvora i hrvatsko-ugarskih velikaša izbio po pitanju politike prema Osmanskom carstvu. Sve se više postavljao zahtjev za rat protiv Osmanskog carstva i oslobođenje hrvatskih i ugarskih pokrajina od Osmanlija. Međutim, zbog europske politike i nemira u drugim dijelovima carstva, Habsburgovci su često bili spriječeni voditi napadačku politiku prema Osmanlijama, što nije sprječavalo pojedine velikaše, u prvom redu Zrinske, voditi samostalne akcije protiv Osmanlija. Da, mnogi od tih samostalnih akcija
Evo, dogodile su se od 1663. do 1664. kada je se vodio još jedan rat s Malijama. Što se dogodilo u tome ratu, te zašto je njegov mirovni ugovor, potpisan u Vašvaru, izazvao pobunu, odnosno urotu? Da, Osmansko je carstvo zbog razmirica oko vrhovništva nad Ugarskom kneževinom Erdelj 1663. godine napalo Austriju. Iako su u početku Osmanije imali uspjeha osvojivši Novi Zrin, utvrdu koju je podigao Nikola Zrinski na utoku Mure u Dravu, u daljem ratovanju kršćanska je vojska nanijela težak poraz Osmanijama kod Mogersdorfa. Zbog poraza Osmanije su pristali na sklapanje mira u Vašvaru, čiji su nepovoljni uvjeti potaknuli akciju protiv Leopolda I. Vašvarski je mir bio zapravo ponižavajući, jer je Leopold I. morao sultanu dati novčani dar u iznosu 200.000 talira, a o oslobađanju za posjednutih područja, čemu su se nadali Hrvati i Ugri, nije bilo ni spomena. Povrh toga, za edeljskoga kneza postavljen je osmanski pretendent. Iako je carska vojska bila pobjednička, Vašvarski je mir ostavljao dojam da su pobjedile Osmanlije. Takav ishod rata razočarao je brojne velikaše i postao glavnim poticajom njihova okupljanja, kojemu je krajnji cilj bio zbacivanje Habsburga hrvatsko-ugarskog prijestolja i izbor domaće dinastije. Planovi su se do duše počeli kovati već u 50. godinama, ali se djelatnost urotnika pojačala nakon Vašvarskog mira. Ono što nisam spomenula ovdje na samom početku kada je u pitanju ovaj sukob, jesu i ove samostalne akcije koje ste spomenuli na početku. Naime, tijekom ovoga ratnog sukoba posebno je se istaknuo Nikola Zrinski sa svojom zimskom vojnom početkom 1664. godine, kada je sa svojom vojskom prodro do Osijeka, odnosno duboko u osmanski teritorij u to vrijeme, zapališi čuveni Sulejmanov most na Dravi. Ta je njegova akcija odjeknula i izazvala veliko oduševljenje kršćanske Europe, međutim to nije spriječilo pad njegove utvrde Novi Zrin, koju jedan od zapovjednika carske vojske, Raymond Montecuccoli, nije ni pokušao braniti kada je ona bila ugrožena od osmanske strane. Evo, spomenuti Vašvarski mir naziva se i sramotni mir, a vi ste upravo sada kazali i zašto. No prije nego spomenemo urotnike, jesu li oni imali legitimno pravo ustati na kralja, odnosno cara? I zašto je važno, kada govorimo o ovome događaju, spomenuti Zlatnu bulu ugarsko-hrvatskog kralja Andrije II. Iz 1222. godine? Osnov za pobunu nađen je upravo u Zlatnoj buli kralja Andrije II. U kojoj se izričito navodi da se plemstvo ima pravo podići protiv kralja riječju i oružjem, bilo pojedinačno, bilo svi zajedno, a da ne budu kažnjeni za nevjeru. Zlatnom bulom plemstvo je također steklo pravo da zajedno s kraljem odlučuje o važnim državnim poslovima. Plemstvu je pravo na ustanak, odnosno pravo na oružani otpor kralju, bilo zajamčeno sve do 1687. godine, kada se ono ukida. Iako urotu u hrvatskoj historiografiji nazivamo Zrinsko-Frankopanskom, treba spomenuti da se na samome početku Fran Krsto Frankopan nije priključio nezadovoljnom plemstvu. Tko su bili glavni organizatori na početku i tko je sve sudjelovao u borbi protiv carske vlasti? Na čelu urote bili su odmah od početka najviši predstavnici staleške državne organizacije. Ugarski palatin Franjo Veseleni, ostrogonski nadbiskup Juraj Lipaj i hrvatski ban Nikola Zrinski, koga su smatrali svojim vođom zbog njegova visokog položaja i velikih posjeda, ali zbog iskustva i zasluga u pograničnom ratovanju protiv Osmanlija. Već je početkom 1663. godine navodno postojao plan o izboru Nikole Zrinskog za ugarskoga kralja. Nakon njegove smrti, na čelo urote stao je Petar Zrinski, a od kraja 1666. godine urotnicima se pridružuje i ugarski vrhovni sudac Franjo Nadaždi. Petar Zrinski je nešto kasnije za urotu uspio pridobiti svoga zeta, ugarskog velikaša Franjura Kocija,
štajerskog vlastelina Erazma Tattenbacha i svoga šurjaka Franu Krstu Frankopana. Naravno, važnu ulogu u zavjeri odigrala i Katarina Zrinski, supruga Petra Zrinskoga, koja je aktivno sudjelovala u pregovorima sa stranim poslanicima, ali isto tako i pomagala Petru u njegovim nastojanjima da dođe do položaja karlovačkog generala. Također je potrebno spomenuti da se uz Petra nalazi Orfej Frankopan, te veći broj pripadnika nižeg i srednjeg plemstva Hrvatske i Slavonije. Naravno, neki od njih su se pridruživali kasnije tijekom trajanja organizacije ustanka, tako da su se negdje pred sami početak ustanka Petru pridružili i grof Ivan Drašković, a uz njega je bio i mačanski episkop Gavrilo Mijakić. Međutim, neki od velikaša su na kraju napustili Petra Zrinskoga u njegovim nastojanjima i savezima koje je sklapao. Evo, iako su se hrvatski i ugarski velikaši organizirali, trebala im je vojna i novčana pomoć. Kome se obraćaju na početku? Uratnici su bili svjesni da sami nemaju dovoljno snage za rat protiv Leopolda I. Pa su se pokušali osloniti na različite sile onoga vremena. Međutim, nigdje nisu naišli na dovoljno interesa za realizaciju svojih planova. Na samom početku obratili su se za pomoć francuskom kralju Luju XIV. Koji je bio glavni neprijatelj Beča. S francuskim poslanikom u Veneciji pregovarala je Katarina Zrinski, a kasnije će te pregovore nastaviti i Petar Zrinski u Beču s francuskim poslanikom Grenvilleom. Međutim, francuski kralj očekivao je povoljnije rješenje s Bečom u pitanju španjolske baštine, pa se pregovori s francuskom otežu u beskonačno. Unatoč tomu, urotnici su vjerovali u povoljan rezultat, ne prozrevši francuske diplomatske igre. Tijekom pregovora s francuskim kraljem Luem XIV. Dogodio se veliki udarac za nezadovoljno plemstvo. Ban Nikola Zrinski poginuo je u lovu. Radi li se o nesretnom slučaju ili naručenom ubojstvu iz Beča? Koje mišljenje prevladava u historiografiji? Zbog otvorenog suprotstavljanja centralizmu i apsolutističkoj politici Bečkog dvora u Hrvatskoj i dijelu mađarske historiografije, prevladalo je mišljenje da je na bana Nikolu Zrinskog izvršen atentat. Dakle, Nikolu Zrinskog je navodno ubio jedan od sudionika lova, Sitan Plemić, koji je nekoliko godina nakon banove smrti bio optužen da se naglo obogatio upravo zbog svoje uloge dvoru. Međutim, dio povijesne znanosti odbacio je tezu o atentatu jer nisu pronađeni nikakvi dokumenti koji bi svjedočili o organiziranju atentata. Prema tome, s obzirom da nema nigdje nikakvih zabilježenih dokumenata, bilo što napisano u povijesnim vrelima nije ostao, dakle, nijedan zabilježen dokument o bilo kakvom pokušaju organiziranja atentata, ta teza se ne može smatrati održivom, odnosno teza o pokušaju ubojstva Nikole Zrinskog. Poštovani slušatelji, bilo je to sve za danas u emisiji Magistra Vitae. Idućega četvrtka nastavit ćemo govoriti o Zrinsko-Frankopanskoj uroti, a naša gošća opet će biti docentica doktorica Dijana Pinjuh, profesorica povijesti s Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru. Današnji prvi dio emisije možete pronaći na našoj web i Facebook stranici te YouTube kanalu. Od vas se od danas opraštaju, te vam svako dobro žele tonski realizatori Antun Vasilj i Davor Dragićević, te urednik i voditelj emisije Magistra Vitae Andrija Šego.